Savjeti mjesnih zajednica i opštinska administrativna služba imaju dobru komunikaciju kada je riječ o realizaciji projekata koji se tiču poboljšanja kvaliteta života građana. Zajednička je ocjena predstavnika lokalne vlasti i povjerenika mjesnih zajednica. Ipak sve to bi moglo teći i brže i bolje ukoliko bi mjesne zajednice dobile status pravnog lica, istakao je prvi čovjek opštine Savo Minić, naglasivši pritom da je o tome nedavno razgovarano i na sastanku Saveza gradova i opština Republike Srpske. Prvenstveno smo razgovarali o statusu savjeta mjesne zajednice kao obavezi postojanja pravnog statusa, samim tim mogućnosti delegiranja određenih nadležnosti u mjesne zajednice kroz taj pravni status, način odlučivanja, mogućnost zaključivanja određenih pravnih poslova, bi se sigurno i opštinska administrativna služba rasteretila određenih tromih izdavanja rješenja, redovnog održavanja određenih javnih objekata, puteva u mjesnim zajednicama. Ovome se nadaju sve mjesne zajednice čiji predstavnici aktivnosti potrebne u svojoj sredini obavljaju volonterski. Trebali bi postati pravno tijelo koje ima svoj budžet i ima svoj novac kojim bi mogli mi odlučivati i izvod projekte koji su bitni za mjesnu zajednicu i za život ljudi u toj sredini. U povratničkim mjesnim zajednicama smatraju da ima još razloga zbog kojih bi trebalo da im vrate status pravnog lica, a to je mišljenje i lokalne vlasti. S tim je uskraćeno pomaganje po mjesnim zajednicama, pogotovo što su ukinuti računi na kojima je pristizalo naše sredstava od donatora i ostali lica koji su htjeli pomoći svojim mjesnim zajednicama. U svakoj mjesnoj zajednici ima određeni broj ljudi koji živi i radi u inostranstvu, bi sigurno bili na nekakav način sigurni da će taj novac biti utrošen u njihovoj mjesnoj zajednici, odnosno možda i ušli u realizaciju određenih projekata, a ne na ovakav način kroz trezor. Predstavnici mjesnih zajednica dali su i nekoliko konstruktivnih prijedloga kako lakše rješavati probleme u sredinama na čijem su čelu. Tako, na primjer, predsjednik Savjeta mjesne zajednice Šamac Srđan Nastić je istakao da je potrebno da se odbornici što više uključe u rad svojih mjesnih zajednica, jer na lokalnim skupštinama mogu lakše da iznesu probleme i utiču na njihovo rješavanje. Sastanku je prisustvovao i šef kancelarije OSC u Brčkom, Gian Piero Grančeli, sa saradnicima.